Norveška, Bugarska, SAD, Paragvaj, Urugvaj, Njemačka, Italija, Rumunjska samo su neke od zemalja iz kojih su djevojke u hrvatskim narodnim nošnjama nastupile na ovoj po mnogo čemu jedinstvenoj manifestaciji. Mnogima od njih ovo je bio i prvi posjet Bosni i Hercegovini. Ja nosim nožnje iz ugljena i za mene stvarno je odlično jer ja obožavam plezati i pjevati. Moji pradjedi bravaka su bili iz Hrvatske, moji pradjedi iz Lokrogotnice bili su Splita i sad nosim splitsku nošnju. Na ovoj manifestaciji nastupila je 21 djevojka, a pobjedničkom lentom se na kraju okitila Ivana Vlašić iz Rumunjske. Volim folklor, pošto sam 5 godina već u folkloru, plešem, pjevam, sviram tamburicu. Organizator ove manifestacije je Udruga za očuvanje i promicanje hrvatske tradicijske kulture u Bosni i Hercegovini Stečak, u suradnji s Hrvatskom maticom iseljenika. Isti je cilj povezivanje djevojaka i udruga, hrvatskih udruga iz cijeloga svijeta, prezentacija tradicijske kulture, očuvanje svega onoga što članovi ovih različitih udruga iz različitih krajeva svijeta čuvaju neki već stoljećima, zaboravljajući jezik, ali čuvajući nekakvo sjećanje na porijeklo svojih roditelja, evo, i djedova i baka, jel? Reviji tradicijske odjeće i izboru najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Republike Hrvatske prethodilo je i predstavljanje hrvatskih povijesnih postrojbi, a cijela ova manifestacija je po prvi put održana na otvorenom, na novosagrađenom trgu Ganke i Hajdučke družine, koji je ovom prigodom svečano i otvoren.